moram reći prije svega da je u stvari uzvratna posjeta. Kolege iz Slobodne zone i Ministarstva financija boravili su u našoj županiji, gradu Rijeci i u općini Omišalj, te smo sa radošću prihvatili poziv da dođemo ovdje i u stvari na licu mjesta se uvjerimo u čemu je to Slobodna zona u Pirotu u stvari jedna od najboljih u Srbiji. I svakako da je privlačenje ovakvih investicija i otvaranje radnih mjesta posao u stvari ne samo lokalne samouprave nego i Slobodne zone kao takve. Kod nas na području grada, više na području grada, djeluje industrijska zona Bakar koju su imali prilike posjetiti. Isto tako se trudi privući strane investitore. Ovdje bih naglasio da smo imali prilike prezentirati naš kraj, to je grad iz kojeg dolazimo, prezentirati ga u smislu turističke ponude koja bi mogla biti zanimljiva i vašim građanima kada se odlučuju gdje će provesti svoje, ajmo reći, slobodno vrijeme i svoj godišnji odmor. Isto tako, cilj nam je bio promovirati naravno i lučke kapacitete na našem području, to je luku Rijeka kao najveću hrvatsku luku koja se za tvoje terete bori sa lukom Kopar i lukom Trst. Smatramo da ona ima svoje komparativne prednosti, tu je njenih pet bazena, ajmo reći, to je bazen za drvo i stoku u Bršici, tu je generalni teret u luci Rijeka, kontejnerski terminal u Rijeci koji ima 150.000 promet od 150.000 kontejnera godišnje, tu je terminal u Bakru za rasute terete i terminal u Omišlju, tu je početak u stvari Jadranskog naftovoda koji opskrbljuje i vaše rafinerije tu na području Republike Srbije. I svakako svaka tona prekrcanog tereta više, dobitak je za naše gospodarstvo, a dobitak je i za naše građane. Rijeka je veliki grad, da li ste vidjeli negdje mogućnost neku za saradnju s Pirotom? Pirot, slobodna zona u Pirotu isto nam je tako interesantna, naročito zbog privlačenja investitora i modela u stvari privlačenja investitora, gdje u stvari općina, to je slobodna zona, daje velike pogodnosti za strane investitore i mislim da to možemo i naučiti ne samo kao grad, nego i naša industrijska zona, kako u stvari privući ovako ogromne investicije. Radi se o 120.000 kvadrata Mišelina, naša najveća hala na Kukuljanovu vam je cirka 30.000 kvadrata, onda možete staviti to u neku korelaciju u stvari koliko to doprinosi lokalnom gospodarstvu. Što se tiče turizma? Što se tiče turizma, ja bih tu prije svega naglasio zdravstveni turizam i turizam aktivnog odmora. Naši turisti, Primorsko-goranska županija ostvaruje 25% postotak ukupne realizacije hrvatskog turizma. Tu su naša Liburnija, Opatija, Crikveničko-vinodolska rivijera, svakako atraktivni prostori naših otoka, tako da tu očekujemo, ali ja bih rekao i dvosmjernu suradnju. Ovo što smo ovdje imali prilike vidjeti, vaše planine, snijeg, sigurno su atraktivni našim građanima.